Škotska, zemlja predivnih krajolika koju sam od uvijek želio posjetiti, barem tako čarobno izgleda na slikama. Zemlja u kojoj se čuva legenda o strašnoj Neli iz Loch Nessa. Zemlja u kojoj muškarci bez srama oblače suknje i sviraju gajde. Zemlja jednog od najvećih derbija na svijetu, onog Celtica i Rangersa, uskoro će postati domaćin i hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Pozdrav ekipa! Hrvatska repka boravit će tijekom Europskog prvenstva 2020. u St. Andrewsu, gradiću na istočnoj obali Škotske. Pa da vidimo šta maji u St. Andrewsu. Kako bi ostali nezavisni te donosili vam najkvalitetniji sadržaj, podržite nas donacijom na Patreonu, za koju dobijate posebne pogodnosti. Saznajte više klikom na link u opisu ovog videa. St. Andrews, polomit ću si jezik u ovom videu. St. Andrews, gradić na istočnoj obali Škotske, 16 km udaljen od Dundeea. Ne od krokodila Dundeea, nego grada Dundeea. I 50 km udaljen od Edinburga. Prema prebrojavanju iz 2011. godine, brojio je 16.800 stanovnika. Ime je dobio po svetom Andraju Apostolu, a vrlo je zanimljivo i da je svjetski poznat kao koljevka golfa. Pa kad smo već u Škotskoj, da naučimo usput i nešto zanimljivo o golfu. Golf je nastao u Škotskoj u 14. stoljeću i pretpostavlja se da su prvi igrači bili pastiri ili ti čobani koji su na prostranim škotskim pašnjacima čuvali ovce. Kao rupe su im služile zečije jame, a palice su bile od drveta. Igra je do 19. stoljeća imala samo jedan oblik, match play. Pobjednik na svakoj rupi bio je igrač koji je s najmanjim brojem udaraca utjerao lopticu u rupu, a ukupan pobjednik je bio igrač koji je pobjedio na najviše rupa. Znači ništa se nije promijenilo ni do danas. Godine 1854. osnovan je danas najstariji golf klub na svijetu. The Royal and Ancient Golf Club of St. Andrews. Klub je sastavio prva pisana pravila golfa koja uz izmjene važe i do dan danas. Pa da vidimo ima li golf terena u blizini. O da, Batreni će imati odlično mjesto za relaksiranje nakon napornih treninga i utakmica. Ako zna, možda sretnu i Gareta Bale-a. Jeste li se ikad zapitali zašto Škoti nose suknje kao tradicionalnu odjeću? To je stoljetna tradicija, a sve je počelo u 16. stoljeću. Tada su škotske suknje za muškarce služile kao glavni element odjeće, jer su omogućili slobodno kretanje na planinskom terenu, što je tipično za gotovo sve dijelove zemlje. Osim toga, močvari jezera koja obiluju povijesnim zemljama Škotske često su postali uzrok mokre odjeće, a muška škotska suknja bila je spašena od toga. Delegacija Hrvatskog nogometnog saveza obišla je početkom prosinca nekoliko potencijalnih kampova u okolici Londona te u Škotskoj. A nakon detaljne analize, rukovodstvo saveza na čelu s predsjednikom Davorom Šukerom je u dogovoru s izbornikom Zlatkom Dalićem odlučio da će hrvatska reprezentacija tijekom eura boraviti u hotelu Fairmont u St. Andrewsu. Luksuzni resort s 5 zvjezdica Fairmont se nalazi u idiličnom okruženju zelenila i škotske obale, a na raspolaganju ima 212 soba, 17 apartmana i 2 dodatne vile. Čekaj malo, ko će biti u te 2 dodatne vile? Dalić i Šuker, a? Baš me zanima. Da vidimo šta još ima. O, bilijarda rođo, vide bazena, ajme meni majku. Daj zamisli da onak sjediš na bazenu, pijuckaš koktelčiće, cijela priča košta valjda i preko 50.000 eura dnevno, a malo sam i rekao. A u pozadini svira Grdović. I je u šoldima sve, neka te tu kraj mene, sam zlatvo nek sija, mati Dalmacija. Okej, ajmo se probuditi. Hotel je udaljen oko 120 km od Glasgowa, gdje će Vatreni igrati 2 utakmice u skupini na euru. Do aerodroma ima pola sata autom, odakle će vjerovatno avionom do Londona, pošto bi putovanjem busom od 565 km sigurno bilo zamarajuće, a i gubljenje vremena.
Svjetski doprvaci će pritom trenirati i na terenima sveučilišta St. Andrews, gdje su između ostalih trenirali Barcelona i Manchester United. Inače, sveučilište St. Andrews je treće najstarije sveučilište u Velikoj Britaniji i smatra se drugim najboljim odmah iza Cambridgea. Eto, upravo ste saznali gdje je najbolje otići studirat ako vam je tata lik ko Zdravko Mamić recimo ima para da baca na muziku po 500 eura, onda bi vam mogao i platiti školovanje na ovakvom sveučilištu. Trening tereni udaljeni su 10 minuta vožnje od hotela u kojem će reprezentativci također imati sjajne uvjete za trening i oporavak, kao i za slobodno vrijeme. Da vidimo šta kaže Glavonja ili ti fiktivni predsjednik HNS-a. Željeli smo reprezentaciji omogućiti apsolutno najbolje uvjete za boravak tijekom eura i zato smo se odlučili za St. Andrews. Znamo iz Rusije koliko je važno imati mir, prirodu i kvalitetnu sportsku infrastrukturu, te smo zato odabrali hotel i terene koji su na najvišoj razini. Uvjeren sam da je ovo najbolje rješenje za reprezentaciju, kaže gospodin Davor Šuker. A Zlatko Dalić kaže ovako: zahvaljujem Savezu što je zaista detaljno analizirao i predstavio sve opcije, te mi je drago što smo bili apsolutno složni u odluci da je ovo najbolje rješenje za boravak reprezentacije tijekom eura. U Rusiji smo imali sjajne uvjete i vjerujem da će tako biti i sada u Škotskoj. Kamp je vrlo važan, ne samo zbog treninga, već i zbog stvaranja pozitivnog ozračja i zajedništva. Ova lokacija nudi nam odlične uvjete za sve to. Sve u svemu, odličan izbor. Daleko od nekog urbanog centra gdje bi postojala mogućnost da fanovi gnjave naše igrače, tu je i priroda, luksuz, a neka ih, zaslužili su. Samo neka opet ginu na terenu kao i u Rusiji, pa ja bi im za sljedeći kamp dao onda i hotel sa 10 zvjezdica. Slažete li se sa mnom? Ako se ne slažete, obavezno ostavite dislike. Nemoj da je neko otišao, a nije stisao dislike, pa mi poslije iza leđa priča lažna devetka ovo, lažna devetka ono. A vi koji uredno lajkajte, samo nastavite, jer stvarno bi bilo glupo da prestanete. I hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja i zapratite nas na Instagramu ako vas je volja, subajte se i stisnite zvonce kako bi vam dolazile obavijesti o svakom novom videu. I ne zaboravite, vi ste na kanalu Lažna devetka, mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav!